Poznato je da je rijeka Drava iznimno bogata kapitalnim primjercima riba teških i više stotina kilograma. No jeste li znali da mnogi ne samo da vjeruju, nego su navodno i vidjeli takozvanu dravsku neman? U potrazi za čak desetak metara velikom nemani sudjelovala je i naša ekipa. Borave li u hrvatskim rijekama nepoznata bića? Ribiči iz Koprivnice tvrde da su se u zoološkom rezervatu Veliki pažut pojavila zastrašujuće životinje. U dvodnevnoj ekspediciji naša ekipa istražila je li oživljena legenda o dravskoj nemani. Rukavci u Velikom pažutu naizgled pitomi i mirni. Ladislav je za dravsku neman čuo u Zagrebu. Na Dravi je doživio neobično iskustvo. Uvukla nas je u rukavac nekako mumljenje i onda muk. Ovo je jedno od tri mjesta gdje je navodno viđena dravska neman. Očevici tvrde da je dugačka 8 metara, kao i odrasla anakonda. Susret s dravskom nemani, kažu svjedoci, bio je nezaboravan. Imala je trokutastu glavu i duljine nekakvih 3 do 4 metra. Meni se učinilo u toku onog instinktivnog snimanja da je riječ o nekakvom mladunčetu. Uspio sam napraviti nekoliko fotografija i nismo mogli odrediti točno što bi to moglo biti, nešto totalno nepoznato što se ovdje može vidjeti. Fotografije su nejasne, no postoji legenda o dravskom kralju, dravskim vilama i sličnim pojavama. Za skeptike su sve to ipak samo ribičke priče. Poznato je da su rijeka Drava i Mura izuzetno bogate ribom. Kapitalnim primjercima ribe, somova od stotinjak i više kila, amura 30 i više kila. Strahu su velike oči. U mraku, sumraku, svašta se dešava, svašta se čuje, preuveliča i vidi. Preuveličana ili ne, priča o dravskoj nemani brzo se širi. Konkretnih dokaza nema, baš kao što je izglasovitim čudovištem iz Loch Nessa. No potraga na Dravi se nastavlja. Nakon dugo vremena u rijeci Dravi kod Koprivnice viđena takozvana dravska neman. Evo nas. Prema pričama u rijeci Dravi kod Koprivnice već se stotinja godina s vremena na vrijeme pojavljuje dravska neman. Ovih je dana ponovno viđena. Članovi Drava dokumentacijskog centra tvrde da su je od ožujka do srpnja vidjeli čak 3 puta. U istraživanje se dala i naša ekipa na čelu s Mirnom Grgić. Po meni, ovo je prirodno stanište dravske nemani. Ona je sigurno tu. Međutim, skriva se, promatra nas. Izašla bude ili rano jutro, ili kasno na večer. Kad je prije 4 mjeseca Zlatko uočio golemo sivo tijelo nepravilnog oblika dugo oko 8 metara, bio je siguran da se dravska neman ponovno pojavila. U ovom je kraju prvi put viđena prije stotinjak godina. U potragu za njom ekspedicija je krenula rano poslije podne. Zlatko, Borislav, Mirko, Mate i Ladislav vodenim su putem odlučili obići oko 30 km koprivničkog kraja kako bi nemani ponovno ušli u trag. Prišuljali smo se ovaj gustiš i čekamo zapravo da se pojavi dravska neman. Prema legendi koja se priča o ovim krajevima, čudni susreti na rijeci Dravi su se dešavali baš za visokih voda. Nakon samo sat vremena potrage, Mate i Ladislav bili su uvjereni da će se neman pojaviti. Neke nas je streslo, skoro nam je prevrnulo čamac, ufrašteni smo. Kaj god je bilo i krenulo tu ovaj gustiš. Prema legendi, dravska se neman do sada pojavljivala u različitim oblicima. Neki tvrde da ima oblik vodenog dravskog čovjeka. Susreti s njom, pričaju svjedoci, bili su iznenadni i neočekivani.
Ekspedicija je zastala na mjesto gdje se Dravska nema navodno pojavila u ožujku ove godine. Sve se dešavalo u kasnim večernjim satima, u ono vrijeme kad ne znamo da li je dan, da li je noć. Jedan životinjski oblik iz ronilje, iz rijeke Drave, tamni, veliki, okrugli, volumen, veličine, recimo, krave, jelena, divlje svinje, pustil je veliki zvuk, on, poput rike, ispružil je nešto nalik na rog, nakon toga zaklopil je usta, zaronil i vidlo se da je otplovil nizvod. Prema pričama mještana, čudne su se pojave mogle vidjeti i na ušću Mure u Dravu. Ekspedicija je pretražila i taj dio. Borislav je, kaže, na ovim rijekama svašta doživio, mnogo se puta uplašio, ali Dravsku nema svojim očima još nije vidio. Strahu su velike oči, u mraku, sumraku, svašta se dešava, svašta se čuje, preuveliča i vidi. Kako je dan odmicao, Ladislav i Matej bili su sve sigurniji da priča o Dravskoj nemani nije samo legenda. Pa feeling je skroz čudan, mislim. Feeling je, cijelo vrijeme se sam na vodi, a baš i nemaš takav dojam. Posljednji je put navodno viđena u sumrak. Dan je odmicao, a očekivanje da se pokaže raslo. Ekspedicija je na obali rijeke digla šatore i bila spremna čekati. Večer je pala, sada je nekako nerealno vrijeme da ju vidimo, ne? Mogla bi u bilo kojem obliku doći. Spustila se noć. Među članove ekspedicije uvukao se nemir, izazvan čudnim zvukovima. Od potrage nisu odustajali. Nisam siguran baš. Čini mi se ko da je. Možda bolje da se maknemo. Ujutro se potraga nastavila. Prema priči, jutro je doba dana kada je Dravsku neman vidjelo najviše ljudi. Ona zna da smo mi tu i mi da je ona tu. Šteta kako nismo oči našli na večeru, a mjesto. Vjerojatno bi je ulovio. Od ožujka do srpnja članovi Drava dokumentacijskog centra tvrde vidjeli su je tri puta. Svaki je put bila različita oblika. Drugo viđenje nemani bilo je par dana nakon prvog viđenja, točno na novom mjestu. Ovaj put je ona bila uska i dugoljasta. Imala je trokutastu glavu i duljine nekakvih 3-4 metra. Uvukla nas je u rukavac nekako mumljenje i onda muk. Posljednji je put viđena na jezeru Ješkovu, nedaleko od Koprivnice. U jezero je, objašnjava Mirko, ušla Dravskim kanalom. Uočio sam da se po jezeru u sumrak kreće nepoznato tijelo životinjskog okruglog oblika, duguljasto, dužine oko 3 metara, onako trokutaste glave. Nakon dva dana, jedne noći, ekspedicija se odlučila odmoriti od potrage. No samo nakratko. Potraga se nastavlja, apsolutno. Vjerujem, hvala Bogu, da nas ima na oku. Je li u pitanju samo legenda ili je Drava dobila svoju Nesi, ovaj puta nismo uspjeli sa sigurnošću utvrditi. No prema staroj narodnoj izreci, gdje ima dima, ima i vatre, odnosno svaka priča može, ali ne mora biti istinita. Sve ovisi o tome koliko u nju vjeruje.